Nikad veća kazna zbog curenja osobnih podataka. S gotovo 5,5 milijuna eura Agencija za zaštitu osobnih podataka kaznila je tvrtku EOS Matrix. Kazna je izrečena jer su iscurili podaci više od 180.000 osoba koji su imali nepodmirena dugovanja. Utvrđeno je kako su bez pravne osnove obrađivani podaci osoba koje i nisu dužnici EOS Matrixa. U internoj bazi tvrtke, tvrde u AZOP-u, pronađeno je i zdravstveno stanje dužnika, s čime isti nisu upoznati. Bez pravne osnove snimani su i telefonski razgovori. A do koje mjere je narušena privatnost i češljani osobni podaci građana? Čućemo od našeg večerašnjeg gosta, prvog čovjeka AZOP-a, Zdravka Vukića. S njim će razgovarati Sabina Tandara-Knezović. Izvoli, Sabina. Hvala, Saša. Dobro večer i dobrodošli u Dnevnik. Dobro večer vama i pozdrav vama i vašim gledateljima. Evo, prije nego krenemo u razgovor, dobili smo netom prije Dnevnika i priopćenje iz EOS Matrixa. Kažu da od njih nisu iscurili podaci i da su podnijeli kaznenu prijavu DORH-u. Kako se to tako razlikuje s onim što ste vi dokazali? Dakle, mi smo u ožujku 2023. ove godine zaprimili USB stick gdje je bilo 181.641 osobni podatak u strukturi ime i prezime, OIB i datum rođenja osoba koje obrađuje tvrtka EOS Matrix. Detaljnom analizom koju su proveli moje kolege, državni službenici službe za nadzor Agencije za zaštitu osobnih podataka, nedvojbeno je utvrđeno ti osobni podaci dužnika pripadaju da su iscurili iz tvrtke EOS Matrix. Dobro, je li moguće da su iscurili od nekog drugdje, ne iz EOS Matrixa? Od nekog ko isto zna da EOS obrađuje te podatke? Ne, nije moguće jer smo mi našom detaljnom analizom, kao što sam rekao, utvrdili da upravo i isključivo je moguće samo da su izašli iz te baze podataka, a ono što također mogu reći da način na koji je došlo pod navodnicima do curenja tih podataka utvrđuje Ministarstvo unutarnjih poslova i druga nadležna tijela s kojima Agencija za zaštitu osobnih podataka. Ali oni su isto podnijeli kaznenu prijavu. Oni isto žele znati. Tako je. To je kazneno-pravna sfera, a sa sfere zaštite osobnih podataka oni nisu poduzeli dovoljne tehničke mjere kako ne bi došlo do curenja osobnih podataka. Gdje su ti podaci iscurili fizički? Iscurili su na USB stick iz njihove baze. Oni imaju bazu podataka koja prema našim saznanjima ima sada ukupno oko 370.000 osoba. A ako gledamo da Republika Hrvatska po zadnjem popisu stanovništva ima oko 3.900.000 stanovnika, to je skoro 10% stanovništva Hrvatske čije osobne podatke oni obrađuju. I to je njihov takozvani core business i oni moraju poduzeti sve tehničke organizacijske mjere kako ne bi došlo do curenja osobnih podataka. Dobro, kažete, ulazili su nekakve zdravstvene detalje svojih klijenata. Do kud su išli? To je išlo preko, znači to nije smjelo ići uopće. Znači, zdravstveni podaci su posebna kategorija osobnih podataka, posebno smo osjetljivi na obradu zdravstvenih podataka naših građana. Što ste utvrdili? Bez ikakvog pravnog osnova. Znači, oni su obrađivali osobne podatke naših građana bez ikakvog pravnog osnova. Moji kolege su u nadzornim aktivnostima utvrdili da je to išlo toliko daleko da su kod pojedinih ljudi pratili faze njihove bolesti do same smrti pojedinog dužnika, razvoja stanja karcinoma i drugih teških bolesti, da je to izgledalo kao medicinski karton, a oni to uopće nisu smjeli obrađivati. Rekli ste da su obrađivali i ljude koji nisu njihovi, dakle, klijenti, da ih tako nazovem. A koliko je takvih ljudi? Ima ih dosta. Što znači dosta? Mi smo u određenoj analizi pronašli dovoljno podataka, dakle, da je uz dužnike su bila vođena i imena ljudi koji nisu dužnici, njihovi članovi obitelji ili susjedi koji su i njihovi kontakt brojevi koji su bili kontaktirani. Koje količine ljudi? Znate podatak? Jedna određena količina ljudi na uzorku kojem smo radili. Recite, je li ima maloljetnih u ovoj priči? Bilo je maloljetnih osoba, ali to su bili dužnici, tu je zakonska osnova bila jasna. Kako građani mogu utvrditi jesu li oni ti oštećeni i koga mogu tužiti? Ako građani misle da ako neko bio kontaktiran od strane te tvrtke ili misle da ona obrađivala njihove podatke, oni se trebaju obratiti njima kao voditelju obrade i prva adresa im je upravo EOS Matrix. Možete li im vi dati taj podatak? U kojem smislu? Pa ne znam, netko sad je klijent EOS Matrixa, nazove vas i pita jesu li moji podaci iscurili? Voditelj obrade je EOS Matrix i njima se moraju obratiti. I mogu tužiti?
ako smatraju da su oštećeni po općoj uredbi o zaštiti podataka, imaju pravo na naknadu štete. Puno hvala na ovom razgovoru. Hvala vama. Evo, čuli ste. Zanimljivo, hvala vam lijepa.